Poštovane dame i gospodo, dobrodošli na predstavljanje knjige Imas Puska, Imas pistol, autora docenta Ivice Miškulina. U ime cijele naše sveučilišne zajednice srdačno vas sve pozdravljam. Iskreno se radujem što ste se odazvali našem pozivu. S osobitom radošću pozdravljam našeg domaćina, veleučenog gospodina rektora Hrvatskog katoličkog sveučilišta, profesora Željka Tanjića, kojeg ću zamoliti da pozdravi ovaj skup. Dobro večer svima. Hvala vam lijepo što ste se odazvali na predstavljanje ove knjige, ovako lijepog naslova kojeg možemo konačno izgovoriti sa stajališta hrvatskog jezika s pogreškom. Niko se ne ljuti kako ga mi kažemo, to je Imas Puska, Imas pistol, naše kolege Ivice Miškulina. Sve vas srdačno pozdravljam ovdje na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Evo, ja preuzimam na sebe odgovornost da se ispričam što smo, iako je to sve u akademskoj četvrti, malo započinjemo kasnije, jer treći predstavljač, ova stolica je prazna, docent dr. Ante Nazor morao je hitno danas podnijeti izvješće o radu centra, memorijalnog centra, dokumentacijskog centra Domovinskog rata u Hrvatskom saboru, ali on je na putu ovdje, doći će, tako da evo smo malo nekako tako posložili da s malim zakašnjenjem započnem. Evo još vas jednom srećno pozdravljam i ovdje sam prvo rekao pozdravljajući sve vas i pozdravljajući našu prorektoricu za nastavu, da posebno i prorektora za znanost, ovdje ga vidim, ovdje on je mora ići ranije pa je rekao da će ovog puta zadnji red sjesti. Želim pozdraviti nekoliko osoba isto poimence. Prvo je ravnateljica Hrvatskog instituta za povijest, profesorica doktorica Jasna Turkalj. Zašto između ostalog? Ja nju smatram već dijelom i naše sveučilišne zajednice, da svaki drugi put kad ona dođe ovdje ju zaboravim pozdraviti. A ona ipak ravnateljica instituta, a sad kaže me, sad večeras to ne smijem nikako zaboraviti. Draga Jasna, hvala ti što si s nama i večeras, kao i do sada na mnogim događanjima, ali i u predavanjima, i što Institut za povijest zapravo upravo preko profesora, preko predavača, a i na mnoge druge načine, ja bih rekao, i jedan dio naše sveučilišne zajednice. Pozdravljam našeg novog pročelnika studijskog odjela za povijest, docenta našega doktora Ivan Miškulin. Ivane, majne, Ivan, evo Ivica, evo vidiš, i rektor zablokira nekad. Ali vidite ko je sad ušao, sad evo, to ja samo malo dok dođe Ante Nazorova zabavljam sad. Drago mi je da je s nama profesor dr. Jure Krišto, prvi voditelj našega studija, evo ga, koji je došao na predstavljanje ove knjige. Ali razlog našeg okupljanja je meni veoma važan, drag, i drago mi je da pored evo naših gostiju vidim ovdje jednu lijepu grupu naših studenata i studenata kolege Miškulina koji su došli na predstavljanje ove knjige. Pozdravljajući njega kao autora, čestitam mu na objavljivanju ove knjige, zahvaljujem mu da smo mogli večeras zajedno ovu knjigu predstaviti i drago mi je isto tako da je pored njega ovdje s nama zapravo predstavnik nakladnika knjige, Hrvatski institut za povijest, podružnica za povijest Slavonije, Srijema i Baranje, docent dr. Stanko Adrić, ravnatelj podružnice. Ja sam ga danas prvi put vidio, ali se odmah rekao da znam tko je on, zato jer je njegov brat, moj kolega, rektor bogoslovije u Đakovu, i uistinu su slični i odmah bi ga znao prepoznati da ga prvi put vidim. Evo, tako vidite kako je svijet mali. Predstavljanje ove knjige, kao što rekoh, meni je važno iz nekoliko razloga. Ja ne znam da li ću sve pobrojati. Prvo, mislim da je ovo predstavljanje prvo samostalnog autorskog dijela iz povijesti jednog našeg profesora na našem studijskom odjelu. Mi smo imali do sada više predstavljanja knjiga i u kojem su suautori, koautori, uistinu i naši profesori i raznih profila, ali ovo je zapravo prvi monografski znanstveni rad koji je objavio jedan naš profesor u ovoj našoj kratkoj povijesti našega sveučilišta i uistinu mu je drago, kažem, zato još jednom čestitam autor. On je iznikao iz njegovog doktorskog
rada, ali je i proširen i ja ga nisam cijelog pročitao, ali kada mi ga je kolega Miškulin poklonio svaki dan po nekoliko, dakle volim neke štiklece naći, ali neću sad o njima pričati, koji se nalaze u ovoj knjizi, kojih uistinu ima puno. Drugo, ja nisam stručnjak za to područje, to će možda i predstavljači reći, ali čini mi se da je ova knjiga važna zato što ona predstavlja, koliko sam ja uspio to vidjeti, prvu ozbiljnu sustavnu studiju koja se bavi upravo ovim razdobljem novije hrvatske povijesti, a to je UNPROFOR, međunarodne snage u Republici Hrvatskoj u razdoblju rata i to baš u odnosu na Slavoniju. Evo, ja mislim da je to jedan onda veliki doprinos o stručnom dijelu će reći predstavljači u istom razvoju naše povijesti. To je ono što je meni drago kao rektoru, da se evo naše sveučilište, naš odjel za povijest zapravo i na taj način profilira. I onda predstavljajući ovdje, kad govorimo o UNPROFOR-u, drago mi je da ovdje je predstavnik ambasade i veleposlanstva Republike Poljske, pa evo i uvijek vidimo i taj međunarodni značaj, međunarodni izričaj. Kažem, ima još puno stvari po kojem bih ja rekao da je ova knjiga važna i za naše Hrvatsko katoličko sveučilište i ja se nadam da će ona biti samo prva u nizu ovakvih znanstvenih monografija koje se bave ovako važnim i ne samo povijesnim, ali s obzirom na odjel za povijest koji je kod nas najstariji, najveći, pa ja bih time rekao i stožerni na našem sveučilištu, da će takvih monografija biti još. Ja to naravno želim i kolegi Miškulinu, da ne bude ovo zadnja, nego da bude barem ovdje prvo u nizu i da takvih dočekamo još puno. Evo, još kolega Nazor nije došao, ali ja sam svoje vrijeme ispunio do njegovog dolaska, sad će drugi kolege nastaviti. Hvala vam lijepo što ste došli, hvala vam lijepa na pažnji. Hvala rektoru. I prije predstavljanja knjige želimo ukratko predstaviti i našeg autora. Ivica Miškulin rođen je 1979. godine u Slavonskom Brodu gdje je završio gimnaziju. Na Hrvatskim studijama sveučilišta u Zagrebu završio je 1997. godine studij povijesti i sociologije. Stupanj magistra znanosti, polje povijest, postigao je 2005. godine na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a 2009. godine doktorirao je na Hrvatskim studijima sveučilišta u Zagrebu. Od 2002. godine zaposlen je u statusu asistenta na Hrvatskom institutu za povijest, podružnice za povijest Slavonije, Srijema i Baranje u Slavonskom Brodu, a od 2011. godine u statusu docenta na Hrvatskom katoličkom sveučilištu u Zagrebu, ovdje na odjelu za povijest. Bavi se različitim temama iz hrvatske povijesti 20. stoljeća s osobitim naglaskom na razdoblje između dva svjetska rata, kao i razdoblje samostalne Hrvatske države. O tome je objavio veći broj znanstvenih radova. U ime nakladnika knjigu Imas Puska, Imas Pistol pozdravit će dr. Stanko Andrić, predstavnik Hrvatskog instituta za povijest. Poštovani gospodine rektore, poštovane gospođe i gospodo, kolegice i kolege, meni je zaista drago što večeras predstavljamo ovu znanstvenu povijesnu knjigu, kao što je rektor naglasio, u kvalitetu znanstveno zaista u ovom slučaju je sasvim prikladna, koju je napisao bivši zaposlenik i znanstveni novak u slavonskoj podružnici Hrvatskog instituta za povijest, a sadašnji zaposlenik i docent na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, dr. Ivica Miškulin. Dr. Miškulin je, kao što smo malo prije čuli, je u podružnici za povijest Slavonije, Srijema i Baranje u Slavonskom Brodu radio od 2002. do 2011. godine i od početka je bio angažiran na projektima istraživanja najnovije hrvatske povijesti, u prvom redu razdoblja Domovinskog rata. O temama vezanim za to prijelomno razdoblje hrvatske povijesti dr. Miškulin je objavio veći broj radova i uredio jedan više autorski zbornik i evo sada objavljuje ovu veliku monografsku studiju koja se temelji na njegovoj doktorskoj disertaciji posvećenoj ulozi Organizacije Ujedinjenih nacija u zapadnoj Slavoniji. Zapadna Slavonija je bila, to vjerojatno svi dobro znamo, ali evo, nije zgorega da ja kao laik u toj tematici na to podsjetim, bila je jedna od ključnih poprišta ratnih sukoba u sklopu srpske pobune i agresije JNA protiv novo uspostavljene Republike Hrvatske kao samostalne države.
Zapadna Slavonija je naime u strateškim planovima protivnika hrvatske državnosti koji su svoje stavove odlučili ostvariti oružjem imala vrlo veliku važnost jer bi se njezinim eventualnim zauzimanjem od središnjih dijelova Hrvatske odsjekla cijela Slavonija koja je zapravo teritorijalno najprostranija hrvatska pokrajina. Ti su planovi na sreću doživjeli presudan neuspjeh već potkraj 1991. ali se nakon toga na južnom dijelu zapadne Slavonije uspostavilo okupirano područje koje se održalo sve do ljeta 1995. ili do proljeća zapravo. Do proljeća 1995. Knjiga koju predstavljamo nastoji odgovoriti na pitanje što su činili predstavnici Organizacije Ujedinjenih naroda kako bi se razriješila takva na duže vrijeme očito neodrživa situacija i na koji su način vojni resursi UN-a sudjelovali u provedbi različitih političkih odluka vezanih uz to područje. Budući da ja nisam stručnjak za novija povijesna razdoblja, detaljniji prikaz sadržaja knjige prepustit ću samome autoru i jednome od recenzenata knjige, doktoru Anti Nazoru, zato je važno da on ipak stigne na ovu promociju. A uzgred da napomenem da je knjiga imala i drugoga recenzenta, to je naš institutski kolega dr. Nikica Barić. Nadam se da mi se neće zamjeriti ako ovdje podsjetim na to da je Slavonsko-brodska podružnica Hrvatskog instituta za povijest u nepunih 20 godina, odnosno točnije 18 godina postojanja, objavila blizu 100 različitih povijesnih knjiga i da značajan segment te produkcije otpada na djela posvećena istraživanju razdoblja Domovinskog rata. Tako smo objavili 2 knjige našeg vodećeg stručnjaka za vojni aspekt povijesti Domovinskog rata, Davora Marijana, naime prvo izdanje knjige Bitka za Vukovar i također njegovu knjigu Graničari, prilog za ratni put 108. brigade Zbora Narodne garde Republike Hrvatske. Objavili smo knjigu još jednog našeg vrijednog znanstvenog novaka koji je sada također docent na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, doktora Marija Keve, stradalnici Brodsko-posavske županije u Domovinskom ratu. Nadalje objavili smo jedan pokušaj sinteze povijesti Domovinskog rata u širokom kontekstu hrvatsko-srpskih odnosa iz pera doktora Mirka Valentića pod naslovom Rat protiv Hrvatske 1991-1995. Velikosrpski projekti od ideje do realizacije. Zatim su tu nadalje još knjiga Šimuna Penave, Davor Humani centar svijeta, progon Hrvata i muslimana s Banjalučkog područja 1995. Fotomonografija Tonija Hnojčika, To sam radio u ratu Sine, Zapadna Slavonija 90-95. Zatim polemička knjiga Roberta Skenderovića, Marija Jareba i Mateja Artukovića pod naslovom Multiperspektivnost ili relativiziranje, dodatak udžbenicima za najnoviju povijest i istina o Domovinskom ratu. I već sam spomenuo, odnosno natuknuo ovaj zbornik radova više autora koji je dr. Miškulin osmislio i priredio zajedno s našim mladim kolegom Mladenom Baraćem, Srpska pobuna u Zapadnoj Slavoniji 1991-1995. nositelji institucije posljedice. Osim toga, zapravo ovdje je važno reći da smo neke od spomenutih knjiga objavili zajedno sa Hrvatskim memorijalno-dokumentacijskim centrom Domovinskog rata, čiji je ravnatelj dr. Nazor, a s tom ustavom surađujemo i u izdavanju ključnog niza izvora za povijest Domovinskog rata, a to je serija pod naslovom Republika Hrvatska i Domovinski rat 1990-1995. dokumenti, od koje serije do sad izašlo 16 svezaka. Mislim da svi ovi naslovi pokazuju da je Slavonska podružnica Hrvatskog instituta za povijest značajan istraživački centar kad je posrijedi najranije i ključno razdoblje u povijesti suvremene Hrvatske kao samostalne države. Dakle, osim toga vidimo i da ta ustanova djeluje i kao rasadište u kojem se formiraju stručnjaci koji svoj rad uspješno nastavljaju na drugim važnim znanstvenim i visokoškolskim ustanovama u Hrvatskoj. Na kraju ja naravno želim čestitati kolegi Ivici Miškulinu na ovom velikom poslu koji je obavio i čije rezultate je okupio u ovoj knjizi, a Hrvatskom katoličkom sveučilištu zahvaljujem što nam je pružilo mogućnost da knjigu predstavimo u Zagrebu, svima nazočnima naravno na odazivu, zanimanju za ovu tematiku i na pozornosti. Hvala. Budući da dr. Nazor još nije stigao, ja bih zamolila autora knjige da nam se obrati. Da, s obzirom da nema još uvijek niti jednog od recenzenata, ja ću u nekoliko riječi predstaviti
što možda nije najzahvalnija uloga u ovakvim trenucima, ali svejedno, zašto ne? Zašto ne prekinuti s nekim tradicijama i započeti nove? Smatram da je potrebno, kako bi se uopće shvatila, ako baš hoćete, shvatilo ono što sam napisao, potrebno je nekoliko riječi reći o samom konceptu intervencije, mirotvorne intervencije, nenasilne intervencije treće strane u neki sukob. U ovom slučaju sukob u Republici Hrvatskoj koji se vodio između oružanih snaga mlade države i različitih srpskih pobunjeničkih skupina iz Hrvatske, srbijanskih oružanih snaga i same Jugoslavenske narodne armije. Treba imati na umu da je ta intervencija nenasilna, odnosno da ona nikad nije uključivala niti se pomišljalo na primjenu sile kako bi se neku od strana ili njih sve zajedno natjeralo na mirni ishod sukoba. To je važno obilježje koje treba imati na umu kako bismo znali o čemu se, kako bismo preciznije mogli tumačiti ono što se dogodilo kasnije. Dokument temeljem kojeg su mirovne snage Ujedinjenih naroda raspoređene u Republici Hrvatskoj kolokvijalno se naziva Vanceov plan prema poznatom američkom diplomatu Cyrusu Vancu. Plan bi pojednostavljeno gledano trebalo smatrati kupovinom vremena. UN koji je zapravo nastupao u ime cijele međunarodne zajednice privremeno je zaustavio sukob u Hrvatskoj kako bi ga se pokušalo trajno riješiti unutar pregovaračkog procesa na višim razinama. To je važno za uočiti. Mirovne snage Ujedinjenih naroda nisu raspoređene u Hrvatsku kako bi riješile sukob, nego kako bi pripomogle rješavanju sukoba, tako da zamrznu ili ti smire situaciju na područjima zbog kojih se spor vodio. Ovo je posebno važno napomenuti jer prije svega hrvatska strana smatrala da je zadaća mirovnih snaga UN-a rješavanje sukoba. Kasnije neki nesporazum između Zagreba i UN-a proizlaze upravo iz činjenice ovog dvostrukog zapravo neshvaćanja prave prirode mirovne operacije UN-a. S pozicije retrospektive, naravno, može se zaključiti kako obje strane nisu, niti hrvatska niti srpska, dakle, nikad nisu istinski prihvatile Vancov plan. Iako su službeno usvojile temeljnu dogmu plana, prema kojoj on neće prejudicirati ishod pregovora o konačnom političkom rješenju, obje su u stvarnosti postupale upravo s namjerom da ostvare svoje političke ciljeve. S jedne strane, krajinski Srbi morali su percipirati Vancov plan kao mogući način dolaska do statusa državnosti, odnosno pripojenja Srbiji. U ovome je dakle bila sadržana ključna zamisao Beograda u vezi s dolaskom mirovnih snaga UN-a, dugotrajno primirje ili ono što se u hrvatskim medijima od sredine 1992. često nazivalo opasnošću od ciprizacije Hrvatske, otvorilo bi mogućnost trajnog izdvajanja područja pod nadzorom krajinskih Srba i sastava Hrvatske, a sve u nadzor i posljedničnu sankciju međunarodne zajednice, odnosno Ujedinjenih naroda. Naprotiv, i za razliku od Beograda i Knina, Zagreb je mirovnu operaciju UN-a prihvatio kao sredstvo mirne reintegracije zaštićenih zona UN-a u hrvatski ustavni poredak, pri čemu mu je dakle bio neprihvatljiv svaki postupak mirovnih snaga koji bi zamrznuo ili čak kodificirao stanje trajnog primirja i time učinio vjerojatnijim stanje trajne podjele Hrvatske. Mirovne snage, a onda i mirovna operacija Ujedinjenih naroda u cjelini, tako su se od samog početka našle u drugačijoj ulozi od one koja im je bila namijenjena. Dok je za Beograd i Knin temeljno obilježje njihova djelovanja trebala biti statičnost, odnosno održavanje dugotrajnog primirja, dotle je za Zagreb to trebala biti dinamičnost, odnosno stvaranje uvjeta za stanje trajnog mira. Umjesto, dakle, da budu sredstvo pomoću kojeg će se lakše doći do konačnog ili trajnog političkog rješenja, dakle trajnog mira, mirovne snage UN-a uplele su se u teritorijalni spor kojeg je Sarajevsko primirje početkom 1992. samo privremeno zaustavilo. Nije se onda teško složiti sa zaključkom prema kojem je mirovna operacija postala žrtvom sukoba koji se nije mogao riješiti mirnim putem, ili preciznije, njezin konačni neuspjeh bio je uvjetovan nerješivošću sukoba mirnim načinom. Dakle, imate dva suprotstavljena plana. Prvi je srpski imperijalni koji želi trajno izdvojiti područja koje je zauzeo u Hrvatskoj. Imate naravno logičan hrvatski koji želi osloboditi i potpuno povratiti ustavni poredak. Vijeće sigurnosti, odnosno ključna organizacija međunarodne zajednice u tom trenutku ili UN, reagiralo je tako da je prepustilo dakle zamrzavanje sukoba mirovnim snagama UN-a kako bi se temeljem pregovaračkog procesa na višim razinama taj sukob riješio. Sektor zapad ili ono čime se ja bavim u ovoj knjizi ili sektor vest ili UMPA vest ili UMPA zapad
bio je samo dio ukupne arhitekture mirovne operacije u Hrvatskoj ili državi na čijem se području kao rijetko gdje drugdje u Europi prisutnost UN-a osjetila u tolikoj mjeri. Ukupno su dakle zaštićene zone UN-a zauzimale malo više od 1/5 hrvatskog kopnenog teritorija. Od svih zaštićenih zona UN-a sektor zapad bio je najmanji površinom, prostirući se na 2112 km2, sektor je činio manje od 1/5 ukupne površine svih zaštićenih zona UN-a. Sada, kako se to zna reći, koncentrat događaja često se krije u malim bočicama, a ne u velikim bocama. Tako je bilo i sa sektorom zapad. Od svih zaštićenih zona UN-a, to je uvjerljivo bila najdinamičnija zona koju su UN-ovci došli zaštititi u Republici Hrvatskoj. Kroz njega je tako prolazila autocesta Zagreb-Beograd, a na jugu se nalazio jedini očuvani cestovni prijelaz preko Save u smjeru Bosne i Hercegovine, odnosno Mosko-Stare Gradiške. Konačno, sektor zapad bila je jedina zaštićena zona UN-a u Hrvatskoj koja je imala čak 3 granične linije. Ako hoćete, prva, odnosno granica prema Bosni i Hercegovini, nastala je kao rezultat raspada jugoslavenske države. Druga, odnosno kopnena granica prema slobodnom hrvatskom teritoriju, nastala je kao rezultat posredovanja UN-a, dakle to je granica sektora. Konačno, postojala i treća, koja je ujedno bila i najvažnija, a koja zapravo nije trebala postojati. Linija razdvajanja između sukobljenih strana koja se protezala unutar sektora ili linija na kojoj je sukob zaustavljen u siječnju 1992. koja je k tome prolazila kroz jedan grad. Bile su 2 posebnosti koje su sektor zapad ponajviše izdvajale u odnosu na druge. Dakle, po mnogo čemu sektor zapad je bio jedinstveno područje pod zaštitom mirovnih snaga Ujedinjenih naroda. To je bilo jedino područje u kojem međunarodna zajednica dobila priliku da, ako hoćete, zamrzne obje strane. Za razliku od sektora istok, gdje su se granice zaštićenog područja u pravilu poklapale, ili sektora jug ili sektora sjever, poklapale dakle sa područjem koje su pobunjeni Srbi kontrolirali u siječnju 1992. U sektoru zapad nije bilo tako. Veći dio sektora kontrolirale su zapravo regularne hrvatske vlasti, dakle civilne, vojne, odnosno policijske. UNPROFOR je ovdje zamrznuo Hrvatsku državu, ako hoćete. Koga je UN poslao u sektor zapad kao čuvare mira, ili kako je jedan danski mirovni stručnjak izjavio za jedan beogradski list, ljude sa svih kontinenata. Dakle, poslao je Argentince, Jordance, Kanađane i Nepalce. Treba imati na umu da su ovi bataljuni, ove postrojbe mirovnih snaga UN-a ostavile različite dojmove. Kanađani su bili najprofesionalniji, uvjerljivo, moderna oružana sila, ali valjda s tim ide i prepotencija, bili su i najbahatiji. Nepalci nisu bili niti za šta zainteresirani. Njih je zanimalo samo kako preživjeti. Jordanci također nisu pokazivali neki preveliki interes za sve ono što se događa i došli su više ili manje kako bi bili samo raspoređeni i pri tome dobro zaradili. Argentinci su najzanimljiviji. Nisu bili tako dobra borbena sila kao Kanađani, ali su bili najprincipijelniji. Najviše su, po mom sudu, uviđali što se zapravo dogodilo u Hrvatskoj i zašto je tome tako. Ne treba to čuditi jer Argentina ima velikih sličnosti sa Republikom Hrvatskom. U određenom smislu osjetila je tijekom Falklandskog sukoba izoliranost unutar međunarodne zajednice, nešto slično kao što je Hrvatska osjetila primjerice u rujnu ili kolovozu 1991. Dalje, utjecaj i važnost da kako katoličke crkve u Argentini otprilike je jednako važan kao što je to i u Republici Hrvatskoj. Sve to, treća važna stvar su dakle brojni hrvatski iseljenici u toj državi. To su pretpostavke koje su po mom mišljenju stvorile kontekst u kojem je upravo mirovni kontingent na najbolji način razumio stvarne uzroke, tijek i posljedice događanja u Republici Hrvatskoj. Mirovna operacija UNPROFOR, ili kako je bio njezin službeni naziv, a što je ujedno bio i službeni naziv samih mirovnih snaga, u sektoru zapad ostvarila je kvalitativno bolje učinke nego li je to uspjelo UNPROFOR-u u cijeloj Hrvatskoj. Sektor zapad bio je mirnijom, odnosno sigurnijom zaštićenom zonom UN-a nego li su to bili sektor istok, sjever i jug. Tu je dolazilo do najmanje učestalosti narušavanja primirja,
prisutnost nedopuštenih vrsta naoružanja. Naime, zaštićene zone su se trebale demilitarizirati, što podrazumijeva da se s njihovog područja moraju izvući sve naoružane formacije, a bilo je dopušteno jedino nošenje kratkog oružja, odnosno pištolja ako hoćete. Prisutnost nedopuštenih vrsta naoružanja bila je najmanja, dakle demilitarizacija ili ključna zadaća mirovnih snaga ovdje najučinkovitije provedena, a najmanji broj civila, što je valjda najvažnije u svakoj mirovnoj operaciji, stradavao je uslijed nasilnih postupaka upravo u sektoru Zapad. I najvažnije, radilo se o jedinoj zaštićenoj zoni UN-a u Hrvatskoj u kojoj je zabilježen masovni povratak prognanika i izbjeglica. Preciznije, u onom dijelu te zone koji je bio pod nadzorom hrvatskih vlasti. Spomenutu činjenicu treba posebno naglasiti. Stanje u dijelu sektora pod nadzorom krajiških Srba, dakle šira okučanska okolica i manji dijelovi Pakraca, zapravo se od svibnja 1993. nisu značajnije razlikovali od stanja u ostalim zaštićenim zonama. Potvrdu većeg uspjeha kojeg je polučila mirovna operacija UN-a u sektoru Zapad predstavlja širok opseg djelovanja na polju provedbe posebnog teoretskog koncepta kojeg je UN u skladu sa određenom novom ulogom, dakle koju je zadobio nakon kraja hladnog rata, upravo pokušao demonstrirati u sektoru Zapad. Peace building je engleski termin, mi bismo to mogli prevesti, iako to vjerojatno nije najsretnije rješenje, kao građenje mira. Izgradnja mira čini mi se još manje sretan. Dakle, radi se o provedbi različitih civilnih mjera, poput susreta civila na razdvojenih obitelji na kontrolnim točkama, poput posjeta privremenih jednodnevnih posjeta prognanika selima iz kojih su prognani, poput otvaranja autoceste itd. itd. Građenje mira ili peace building bila je dakle ona pojavnost koja najviše izdvajala sektor Zapad od ostalih zaštićenih područja. No je li kvalitativno bolji učinak plavih kaciga u sektoru Zapad u odnosu na primjerice sektor sjever ili jug dovoljan kako bi ukupna ocjena bila pozitivna? Ne treba naime smetnuti s uma kako mirovne snage UN-a nisu niti jednu mandatnu zadaću u sektoru Zapad zapravo učinkovito izvršile. Jer kad je primirje najizraženije prekršeno u svibnju 1995. ili kad je započela vojna operacija Bljesak, nisu to uspjele spriječiti. Nadzor graničnog prijelaza kod Stare Gradiške postojao samo u rezolucijama Vijeća sigurnosti ili izvještajima glavnog tajnika UN-a, povratak nesrpskog, drugim riječima hrvatskog stanovništva u onaj dio sektora kojeg su Srbi nadzirali nikad se nije dogodio, dok se povratak u hrvatski dio sektora dogodio zapravo mimo mirovnih snaga UN-a ili nekako pored mirovnih snaga UN-a. Uspješna provedba mandatnih zadaća dogodila se u prvoj UNPROFOR-ovoj godini u sektoru, dakle 1992. godini, a sličnih uspjeha kasnije s nekim manjim izuzecima nije bilo. Možda je poredba s jednom drugom mirovnom operacijom o kojoj ćemo uskoro, nadam se, ugledati ozbiljnu studiju koju je UN utemeljio u Hrvatskoj bolji način dolaska do ocjene one u zapadnoj Slavoniji. Prijelazna uprava UN-a u istočnoj Slavoniji, Baranji i zapadnom Srijemu ili UNTAES utemeljena je rezolucijom Vijeća sigurnosti u siječnju 1996. kada je sve ovo što se događalo u sektoru Zapad bilo već odavno zaboravljeno. UNTAES bi se dakle mogao najkraće opisati kao svojevrstan oblik izvršne vlasti UN-a, privremeno uveden na području istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srijema, a unutar kojeg je došlo do ponovne uspostave multietničnosti u toj regiji. Lokalnom srpskom stanovništvu zajamčena su manjinska prava, ali unutar hrvatskog državnog suvereniteta. UNTAES se svrstava u najmoderniji tip mirovnih operacija UN-a, odnosno onih u kojima mirovne snage u suradnju sukobljenih strana i oslonasna sredstva prisile, molim vas da zapamtite ovo, oslonasna sredstva prisile, nadziru provedbu zaključenog mirovnog sporazuma ili ti konačnog političkog rješenja. Koji dakle sadržajni i okolnosni čimbenici su uvjetovali UNTAES-ov uspjeh u istočnoj Slavoniji, odnosno UNPROFOR-ov neuspjeh u zapadnoj Slavoniji, naravno i u cijeloj Hrvatskoj. Jer pazite, operacija UNPROFOR završava potkraj 1995. godine, a u siječnju 1996. počinje operacija UNTAES. Druga završava uspješno, svečanošću, a prva završava potpunim neuspjehom. Što se dogodilo u tako kratkom vremenu da u jednom slučaju možemo govoriti o uspjehu, a u drugom slučaju o potpunom neuspjehu? Na prvom mjestu je svakako postojanje mirovnog plana. Dok se UNTAES temeljio na preciznom dokumentu iza kojeg je stajala odluka iz Zagreba i Beograda da ga se pridržavaju i koji je stoga bio praćen jasno definiranim nositeljima zadaća i rokovima provedbe, dotle se UNPROFOR temeljio na površnom i često nejasnom dokumentu kojeg su obje strane prihvatile tek na deklarativnoj razini i koji nije predviđao nikakve sankcije za prekršitelje.
odnosno nikakve nagrade za poštivanje njegovih odredbi. Što time zapravo hoću reći? Hoću reći da je Vensov plan bio najminimalniji nazivnik kojeg je međunarodna zajednica uspjela postići između Republike Hrvatske i Beograda na samom početku 1992. godine. Više od toga vjerojatno nije bilo moguće postići, ali pravi problem se otvara kada se postavi pitanje zašto, iako je bilo dovoljno naznaka da takve vrste mirovnih snaga neće uspjeti pripomoći rješenju sukoba, zašto su ih uopće poslali u ratne zone. Tu vjerojatno odgovor treba tražiti u nečemu što se zove da jedna međunarodna organizacija ne smije dopustiti kredibilitet, ne smije dopustiti gubitak kredibiliteta ili ako hoćete šamarčinu koju bi UNPROFOR dobio da je odbio intervenirati. UN je po zakonu, čak i po nekim moralnim pravilima, dužan intervenirati gdje god se pojavi sukob u svijetu ukoliko ga se pozove. Zato uostalom i postoji. Osim toga, UN je ocijenio da je došao trenutak ako će neuspješnoj intervenciji Europske zajednice, koja je zapravo prva međunarodna organizacija koja je intervenirala u sukobu u Hrvatskoj, pokazati kako se to radi. Bojim se da od te pokazne akcije nije bilo ništa. Naravno, za razliku od Vensovog plana, UNTAES se temelji na čvrstim jamstvenim mehanizmima. Dok je američki upravitelj Istočne Slavonije ili voditelj misije UNTAES-a, general Jacques-Paul Klein, eventualno srpsko odbijanje demilitarizacije, što se redovito događalo 90-ih, odnosno moguću vojnu operaciju hrvatskih snaga, recimo prodor prema Baranji, da se tako dogodio, mogao spriječiti osloncem na oko 5000 vojnika spremnih na uporabu sile, oklopnu postrojbu, jedinicu jurišnih helikoptera i NATO-ve zračne snage. Dotle je prvi zapovjednik sektora Zapad, argentinski brigadni general Carlos Maria Zabala, inače jedan kompetentan i profesionalan vojnik, mogao računati na 4 pješačke bojne, od kojih je samo jedna bila relativno spremna za borbena djelovanja. Naravno, istinski propust UN-a ponajviše leži u činjenici prema kojoj je mirovna operacija u sektoru Zapad imala potencijal postepenog prerastanja u onu u Istočnoj Slavoniji. Ona se negdje nalazi između Istočne Slavonije i recimo od stanja u sektoru Jug. Jedan vod Kanađana bi sasvim sigurno bio bolji način nadzora mosta kod Stare Gradiške nego li su to demonstrirali Nepalci. Kanađani bi sasvim sigurno bolje nadzirali sigurnost civilnog prometa autocestom nego li su to radili Jordanci. Radilo se dakle samo još jednoj od propuštenih mogućnosti u situaciji čije su osobitosti bile povoljnije nego li drugdje. Zagreb je, što je posebno važno u današnjim okolnostima naglasiti, sve do svibnja 1995. najmiroljubivije, ako hoćete, gledao upravo na prostor Zapadne Slavonije. Tu je bio najskloniji potpuno dosljednom mirnom rješenju sukoba. Čak je, čini mi se, Zapadna Slavonija primjer sve suludosti ili potpunog gubitka razuma od strane krajiškog vodstva, jer priliku kakva im je ponuđena bila upravo u Zapadnoj Slavoniji jednostavno se nije se smjela odbiti. Ali dobro. Dakle, Zagreb je sve do svibnja 1995. upravo u Zapadnoj Slavoniji pokazao najpomirljiviji pristup. Ali ponuda nije iskorištena. U konačnici ima neke ironije u tome da je područje gdje je mirovna operacija UN-a najbolje implementirana, gdje je najbolje išla, ako tako hoćete, bude prvo područje koje će u cijelosti biti oslobođeno vojnim snagama. Operacija Bljesak je dakle u svega 30-ak sati postigla oslobođenje okupiranog područja Zapadne Slavonije. Po meni radi se o ogromnoj propuštenoj prilici UN-a koja jednostavno nije iskorištena. I zato možda naslov ove knjige koji je višeslojan, ako mi dopustite. Ima spuska, ima pistole, pitanje koje su vojnici UNPROFOR-a postavljali hrvatskim civilima kada su se vozili kroz ta područja. U pravilu odgovor glasio: nemam pistol, nemam puska, ok, vozi. To je možda smiješna strana stvari. Prava strana stvari je bila da su mirovne snage UN-a bile te koje su trebale demonstrirati i pusku i pistol. Jer ne možete očekivati da će dvije strane, koje, dakle Hrvatska i Srpska, koju razdvajaju potpuno suprotstavljeni nacionalni planovi, ne možete očekivati da će one biti spremne surađivati ukoliko
nemate baš nikakvo sredstvo prisile kojim ćete ponajviše Knin prisiliti na neku vrstu suradnje. Ne možete dakle očekivati da se taj sukob razriješi na miran način ako ćete poslati pozornika koji nema propisno palicu, zar ne? Evo toliko od mene. Ja se želim ponajprije zahvaliti mnogima ovdje. Želim se zahvaliti Slavonsko-brodskoj podružnici Hrvatskog instituta za povijest koja je neslavnim vremenima usprkos omogućila i ovo istraživanje i tiskanje ove knjige. Želim se zahvaliti mojoj novoj ustanovi, dakle Hrvatskom institutu za povijest uvijek i posebno rektoru koji uvijek naglašava važnost znanstvenog istraživanja za ukupan ugled sveučilišta, ako baš hoćete. I naravno najvažnije od svega, želim se zahvaliti vama koji ste recenzentima, dakako, s kojima nikada nije lako, ali dobro, zato i služe. I želim se zahvaliti svima vama, posebno studentima koji ste došli ovdje u broju koji me više nego li ugodno iznenadio. Hvala lijepo na pažnji. Hvala docentu Miškulinu. U međuvremenu vam se pridružio i recenzent knjige dr. Ante Nazor, ravnatelj Hrvatskog memorijalnog dokumentacijskog centra Domovinskog rata, pa bi molila doktora Nazora da uzme riječ. Hvala lijepo. Cijenjeni gospodine rektore, kolegice i kolege, studentice i studenti. Prvo isprika, viša sila što je rekao dr. Miškulin. Kažu u Hrvatskoj da je Sabor iznad svega i tako je bilo i danas. Dobili smo jednokratnu, jedinstvenu podršku svih klubova, svih stranaka, osim jedne koja nije nikad nazočna kad mi dajemo izvješće o radu centra, ali to nema veze. Nisam se puno, što se kaže, nervirao. Znam koliko dr. Miškulin može pričati, znao sam da može još pol sata rasprava potrajati, da ću ja stići na vrijeme. Jedino bi molio ove prezentacije, ako mogu biti dole u prizemlju, jer gore po onim stubama do Sabora i nazad, pa onda opet ovdje po stepenicama, malo zahtjeva snage. Ovu knjigu sam, nije fraza, pročitao odjedanput, što se kaže, u jednom mahu. Naime, letio sam iz Zagreba za Australiju, pa sam imao dovoljno vremena da u tih 30 sati odjedanput pročitam knjigu i dam neke primjedbe i mogu reći da je to sam i rekao u recenziji, da je to jedinstven slučaj da se na taj način istražuje problematika povijesti i rada zapravo snaga UN-a u Hrvatskoj i ona je tu, možemo reći, odradila pionirski posao. U svakom slučaju bit će temelj za bilo kakva daljnja istraživanja vezano uz problematiku UN-a u Hrvatskoj, a posebice naravno u zapadnoj Slavoniji. Dr. Miškulin je, samo jedna digresija, spomenuo Kanađane kao neku posebnu sortu, kako u smislu vojnog ponašanja, ali tako i onog ljudskog bahatosti. Mi smo posebno osjetljivi na njihove časnike, na svjedočenja u procesu u Hagu, a i na Meljački džep, na tu nepostojeću bitku, ali to je očito posebnost tih postrojbi. Kada govorimo o demilitarizaciji, tu imate, kad gledate izvješća srpske strane u vezi onoga što im je UN radio, imate zanimljivih izjava. Naravno da su oni uvijek imali određenu količinu oružja pri ruci i teškoga, sami su rekli da je to jednostavno nužda, ali imate nakon jednog pretresa koji se ovdje isto opisuje, na koji su vrlo burno reagirali iz zapovjedništva srpskog na tom području, onda je jedan konstatirao: ne mogu oni nas toliko razoružati koliko se mi možemo naoružati. To jest, još se nije rodio taj koji nas Srbe može razoružati. Dakle, uvijek su imali dovoljan broj dugih cijevi. Naravno, ni hrvatska policija nije bila naivna i ona se prilagođavala stanju na terenu, takvi su bili uvjeti. Još samo nešto vezano uz, ovdje stoji sve što je dr. Miškulin rekao. UNTAES je bio zaista uspješan, ali ja nikad ne bih zanemario, što izlazi izvan konteksta jasno ovoga rada, ali UNTAES je bio uspješan isto iz razloga što su srpske snage strahovito poražene prije toga u Republici Hrvatskoj, Bljesak i Oluja, i u Bosni i Hercegovini
Maestral i južni potez i s takvom jednom odnosu snaga uz takvu jednu pobjedničku silu koja je bila u Hrvatskoj, ali i armija BiH naravno u Bosni i Hercegovini, jednostavno nije im preostalo ništa drugo nego da napokon jedan sporazum koji je donesen da ispoštuju, jer su bili svjesni da im sila prijeti ne samo što je ozbiljnija ova operacija UNTAES-a bila organizirana, nego i znaju šta im se moglo dogoditi da nisu potpisali mirnu reintegraciju i pristali da UNTAES provede to što je planirao. Inače, kad govorimo o plavim kacigama, ne daj Bože da nam ikad više zatreba tako nešto i žalimo državu i narod koje trebaju plave kacige. U tom smislu imate jedan veliki grafit, barem je bio u ratno doba u zapadnoj Slavoniji, upravo na području Pakraca, snimio ga ratni fotoreporter Željko Gašparović u velikim slojima da se dobro vidi jao siga nama s plavim kacigama. Ispod neću komentirati što je još na engleskom napisano, ali to je otprilike održavalo što se događa i što možemo očekivati kada takve neke postrojbe dođu u neku državu. Ovdje ću samo se osvrnuti na tri događaja, ne znam da li su i kolege prije mene spominjale. Naime, znamo kako je tekao proces uspostave UNPA-zona. Sarajevsko primirje, prije toga Ženevski sporazum koji je sve to obuhvatio, Sarajevsko primirje kao preduvjet međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, naravno uvjetovano je dolaskom plavih kaciga i sve je to lijepo planirano, 3 područja, odnosno 4 UNPA zone. Međutim, ostao je problem ružičastih zona. Ostao je problem područja koje su okupirale srpske snage, a koje nije potpadao pod onu formulaciju da će se te snage razmisliti na područje 18 općina u kojima su manje, apsolutno ili u znatnoj mjeri zastupljeno srpsko stanovništvo. Dakle, ostalo su još neka područja koja su bila okupirana, koja Vensovim planom nisu bila predviđena kao dio UNPA zona i jednostavno srpsko vodstvo nije od njih htjelo odustati. Zašto ovo govorim? Zato što je u tom trenutku hrvatsko vodstvo prokazalo spremnost na kompromis i dopustilo je da neko vrijeme, iako se UN obvezao u što kraćem roku ih vratiti u ustavnopravni sustav Republike Hrvatske, oni su tamo ostali sve dok ih hrvatske snage nisu vojno istjerale, dakle jednostavno drugačije nije išlo. Ali taj događaj pokazuje da je Hrvatska pristala na kompromis, da su ta područja postala službeno ružičaste zone. Naglašavam da se u što kraćem roku vrate ustavnopravni poredak, međutim nisu. Sve to vojnom intervencijom na kraju moralo biti vraćano. I naravno tu je i kolega rekao da su očekivanja od mandata bila različita na hrvatskoj strani i na strani pobunjenih Srba. O tome postoji dakle opširna dokumentacija, čak je zanimljivo čitati kakve su to sve teze, teorije, kako se to jedanput razvija u neku državno-pravnu priču, zapravo kada gledate sa srpske strane što je očekivanje od UN-a. I mi smo bili zapravo prinuđeni očekivati više nego što smo vjerovali u to, ali poanta je bila u tome da u onom trenutku kada se to potpisuje nemate dovoljno jake vojne snage s kojima možete osloboditi Hrvatsku. I to je glavni razlog zašto se na neki način kupuje vrijeme i zašto se potpisuje taj uz međunarodno priznanje. Nakon toga uslijedile su pripreme za oslobađanje. Tamo gdje nisu bile UN snage, izvodile su se oslobodilačke operacije, primjer je Južno bojište i tako dalje, i tako dalje. Još jedan podatak u ovoj knjizi koji je meni posebno zanimljiv, vezan je uz Daruvarski sporazum 18. veljače 1993. godine. Ovdje je autor dobro primijetio u kojem kontekstu Hrvatska potpisuje taj sporazum. Nedugo prije toga bila je operacija Maslenica i Hrvatska je dobila jednu packu od međunarodne zajednice, tako da je ovaj sporazum i Hrvatskoj poslužio da dokaže da je ona i dalje za mirno rješenje sukoba. Naravno da Maslenica nije imala alternativu, što god danas neki političari pričali o tome, to vidimo i iz srpskih dokumenata koji govore kako je Hrvatska rasječena na 2 dijela, dok je takva situacija, mi smo gospodari rata, citiram srpske dokumente. Na kraju krajeva i predstavnici UN-a kad razgovaraju poslije o primjeni rezolucije, jer je Hrvatska dobila jednu rezoluciju kojom se morala vratiti na početne položaje, ali se pritom Hrvatska pozivala na drugu rezoluciju koja je upravo govorila da ružičaste zone moraju biti dio Hrvatske i onda kada raspravlja međunarodna zajednica sa vodstvom pobunjenih Srba, oni insistiraju na ovoj zadnjoj rezoluciji, a plavci ih uvjeravaju čekajte malo, ali prije toga je bila neka rezolucija koju ste vi morali ispoštovati i vrlo jasno su im rekli Hrvatska nije imala alternativu, ona je tu presječena
i ovisi o toj vezi. Ovo je vrlo važno napomenuti jer i danas ćete imati neke hrvatske političare, dio medija koji će reći da je operacija Maslenica provedena samo radi promidžbe uoči izbora. Ovdje autor vrlo dobro uočava, rekao sam malo prije i odlično, dakle odlično uočava i taj kontekst potpisivanja Daruvarskog sporazuma. A ono što je zanimljivo, to su sada interpretacije, je li taj Daruvarski sporazum bio naznaka da je eto se to vodstvo Srba na tom prostoru prosvijetlilo ili je bilo iz nužde. Nećemo, pročitajte sami taj dio, ali ono što je meni zanimljivo, naravno da su oni proglašeni, Đakula i kompanija proglašeni izdajnicima i da su se morali braniti pred srpskom javnošću, prije svega Knin je na to gledao na svoj način, a onda su angažirali poznatog jednog odvjetnika i onda su dokazivali kako eto oni nisu mislili ništa protiv RSK, kako na kraju krajeva ni taj sporazum nije potpisan u Hrvatskoj, jer je to okupirano područje. I u svakom slučaju samo su potvrdili ono što mi stalno tvrdimo, odnosno što tvrde ljudi koji žive tamo. Uvijek je dobro slušati ljude s toga područja. Mi iz Zagreba volimo često gledati nekim svojim očima daleko od središta zbivanja. Njima tamo spomenute Đakulu, njima je to nešto što je jednostavno sinonim za pobunu Srba na tom prostoru i oni su kroz svo njegovo djelovanje, pa i usprkos Daruvarskom sporazumu i nakon toga, pa i danas, ne vide ništa drugo nego pokušaj da se taj dio Hrvatske pripoji Republici Srbiji. Oni su na njegovo ime posebno osjetljivi i upravo primjer Đakule, ja isto tvrdim, ne mora se niko složiti sa mnom, da je on ovo potpisivanje Daruvarskog sporazuma, da je njemu bio jedan korak napred, ne zato da bi se integrirao u sastav Republike Hrvatske, nego je bio nešto u tom promoćurniji politički izreliji da bi dobio neke povlastice i da bi, kako on sam kaže, vratio Srbe u srpski Daruvar. To su njegove riječi. Dakle, on nije promijenio krajnju politiku, nego je shvatio da se u određenom trenutku treba prilagoditi. I u tim okolnostima trebamo gledati njegovo djelovanje, a primjer Đakule je, opet vraćam se na onaj prvi primjer ružičastih zona, je ponovo primjer hrvatske politike, spremnosti na kompromis, spremnosti na oprost, što ne znači da imamo pravo zaboraviti, jer su eto omogućile da i onome koji je bio vođa pobune u jednom dijelu Hrvatske, zbog kojeg je stradalo dosta i civila, i hrvatskih branitelja, i srpskih civila i srpskih vojnika, da mu se omogući opet da u Hrvatskoj koju je htio osakatiti odvajajući dio teritorija, pripajajući ga Srbiji, da djeluje danas i politički. To govori nešto i o veličini hrvatske politike, neko će reći naivnosti, ali nama je to u svakom slučaju primjer koji uvijek možemo istaknuti. Ne znam koliko je takvih primjera u svijetu da se na taj način odnosi prema izravnim i odgovornim sudionicima, zapravo vođama pobune na jednom dijelu državnog teritorija. I zadnja točka na koju bi upozorio vezana je uz operaciju koja je ovdje posebno izdvojena i to je autor vrlo dobro, odlično zapravo prepoznao. Radi se o akciji Sigurni prolaz, zapravo iseljavanju Srba iz zapadne Slavonije nakon operacije Bljesak. I ono što smo i u Hagu prezentirali pozivajući se na tu operaciju srpsku, jer je zapravo bila prijetnja da će se ponoviti raketiranje Zagreba ako se ne omogući iseljavanje. I tu je sad jedna cijela priča vezana uz to, koja zapravo pokazuje da je nažalost bilo i operacija u kojima su hrvatske snage bile nešto žešće i gdje su postupale po sustavu spaljene zemlje. Međutim, upravo operacija Bljesak koja je prethodila operaciji Oluja bila je iskustvo Srbima da oni mogu biti vojno poraženi i ostati na području na kojem jesu, ali nisu htjeli. Praktično ovo poglavlje je vrlo važno za pročitati da bi se razumjela neka percepcija, odnosno neko načelo vodstva pobunjenih Srba koje su oni prenosili na cijeli narod. Očituje se najbolje možda u onoj izjavi Milana Martića iz veljače 1995. godine kad je rekao nema kompromisa. Ovaj rat će završiti pobjedom nas ili Hrvatske, ali kompromisa nema. Mi ćemo se prije iseliti
i izginuti nego ostati živjeti u bilo kakvoj Hrvatskoj. Zato je vrlo, vrlo važno, jer zapravo ovu operaciju Sigurni prolaz provodi tko? Provode snage UN-a. Zato je važno to znati, pročitati i razumjeti što se tamo zaista događalo. I evo za kraj, kratko, kao recenzent, samo ću prokomentirati da autor u knjizi daje pregled događaja u UNPA zoni Zapadna Slavonija, koristeći izvore koji do sada nisu objavljeni, iznosi brojne podatke i činjenice koji će pomoći spoznaji događaja na tom području. Knjigu odlikuje znanstveni pristup, znanstveno utemeljena i provedena argumentacija iznesenih teza, uporaba odgovarajuće stručne terminologije, relevantne literature i izbornog gradiva. Istraživački rezultati izneseni su jasnim, preglednim i razumljivim stilom u skladu s odgovarajućim znanstvenom metodom. Djelo je izvorni znanstveni rad, donosi nove sadržaje, a s obzirom na gradivo koje se navodi u knjizi na temelju koje je knjiga pisana, ova knjiga je vrijedan doprinos i nezaobilazno polazište za buduća istraživanja problematike UNPA zona u Hrvatskoj i povijesti Zapadne Slavonije u prvoj polovici 1990. godina. Knjigu je teško usporediti s drugim djelima, jer koliko mi je poznato, niti jedna do sada objavljena knjiga ne bavi se problematikom UNPA područja na ovakav način. Meni preostaje da čestitam autoru i da čestitam kolegama iz Hrvatskog instituta za povijest podružnica u Slavonskom Brodu. Zajednički imamo neke projekte, nadam se da ćemo i dalje nastaviti sa objavljivanjem knjiga iz Domovinskog rata. Zahvaljujem rektoru i Katoličkom sveučilištu na promociji, a vama zahvaljujem na pozornosti. Došli smo skorom do kraja, ali ne možemo završiti bez rektora na kraju. Ja obično, iako puno govorim, to svi znaju, ne govorim na početku i na kraju, ali molio sam još za jednu riječ. Još jednom svima želim zahvaliti, evo, spomenuti su i naši studenti, drago mi da su ovdje, kao i organizatorima. Zahvaljujem naravno i kolegi Nazoru koji je ovdje došao, evo, sa zakašnjenjem, ali opravdanim, koji je više puta bio na našem sveučilištu i predaje našim studentima. I nekako mi se čini da se stvara jedna, evo, sinergija, rekao bih, ovih triju institucija i ovo što je izraženo kao želja suradnje, ja se nadam da će se ono ostvarivati i da će rasti i dalje. A zapravo sam želio na kraju reći još jednu stvar koju sam zaboravio reći na početku, a tiče se naših studenata. Evo, uspješno suradnje, iako je mi možda ničim nismo na taj način očekivali, očituje se u činjenici da je Institut za povijest, podružnica za Slavoniju, Baranju, organizirala jedan natječaj za znanstvene radove i dvije naše studentice, ne dvoje, dvije, od kojih je Marija je tu, Marija Rotim i Nikolina Vuković su osvojili 1. i 3. nagradu na tom natječaju za svoje znanstvene radove. Evo, meni je to uistinu drago. Ja sam kao rektor naravno zahvalan i ponosan. Nije bilo nikakvog dogovaranja, nikakvog mita korupcije. Oni su to na temelju svoga rada i zalaganja postigle i zaslužile i to mi je uistinu drago. Njima još jednom čestitam. Zahvaljujem institutu, zahvaljujem svima vam što ste došli. Kolegi Miškulinu želim još puno ovakvih knjiga. I još jednu stvar sam zaboravio reći. On je prvi docent iz povijesti zaposlen na našem sveučilištu, je tako? Tako je bilo, evo vidite, prva knjiga, prvi docent, pa se to tako slaže dalje i nastavlja. I to mi je uistinu drago. A sada vas pozivam na jedno malo druženje u prostoriju preko puta, na čašicu vina i razgovora. Hvala vam lijepa i svima ugodan večer.